Kazališno-koncertna dvorana Ivana Brlić-Mažuranić slavi 50. rođendan. Jako se to radi, bravo! 29. siječnja 1972. godine prvi puta ova je ustanova otvorila vrata svojim sugrađanima. Od tada do danas kroz dvoranu je prošlo više od 1,5 milijuna gledatelja koji su kroz punih 5 desetljeća rada upravo ovdje sudjelovali na stručnim i svečanim skupovima, uživali u koncertima, predstavama, baletima, operama, scenskim umjetnostima svih vrsta. Pa puno mi znači, prvi put od kad sam bila kao mala djevojčica, kad mi tata dojela na prvu predstavu, uvijek me veseli doći. Naravno, uvijek rado na predstave dolazi. Od prvi puta kad sam ušao ovdje, jako sam se sretno osjećao, a i sad tako isto. Zaboravio sam i ono što smo stakla, ona polupana nosili i ono oštećenje za vrijeme rata koje je bilo. Posebno je to za nas sve i za cijeli Slavonski Brod jer kazališna koncertna dvorana upravo na današnji dan slavi 50. rođendan. Zaista smo si dali truda, pokušali osmisliti u ovoj situaciji sve na najbolji mogući način i ono što je nama bilo posebno bitno je da naši programi koji će se protezati kroz cijelu godinu i s kojima ćemo obilježavati pola stoljeća, da počnu upravo večeras kada je dvorana i otvorena prije 50 godina. Među uzvanicima na svečanosti 50. godišnjice sinoć su bili i mnogi koji su svojim radom ispisali povijest dvorane. To je neka bila institucija, radničko sveučilište. Imala je dosta sadržaja, više obrazovnih. Tako imala školu stranih jezika. Najbitnije što smo bili 10 godina imali profesionalni susret i kazališta Hrvatske. I nakon Domovinskog rata ova dvorana piše velike priče. Pokrenula je Brodsko glazbeno ljeto koje traje i danas i publici u Slavonskom Brodu donosi koncerte svih glazbenih žanrova. Dvorana je 2004. pokrenula manifestaciju Dani plesa posvećenu Mičorak Slavenskoj, a u sklopu programa 2016. prvi puta u jedan grad dovela je sve 4 nacionalne baletne kuće. U povodu velikih 5 desetljeća rada dvorana će u 2022. vratiti neka kazališta koja su upravo 72. igrala na istim ovim daskama. Tako je počela i godišnjica gostovanjem Hrvatskog narodnog kazališta iz Osijeka, koje je bilo prva kazališna trupa koja je ovdje odigrala predstavu. Dvorana je divna, još i sad su i garderobe obnovljene, predivno izgleda. Ja sam uvijek uživala, mislim, dolazila sam prije ono, igrali smo, kažem, čarugu, trenka na ovoj sceni. Uvijek je užitak doći kod vas i vidjeti ovu divnu publiku i čestitam 50 godina. Pa ti to malo, to je zlatni pir, čestitke. Predstavu je napisao Davor Špišić, redatelj je Damir Mađerić, a sve vremensku priču o položaju žene u društvu, socijalnim razlikama, borbi malog čovjeka protiv nametnutih pravila koja uvijek idu na ruku bogatijima u društvu, sjajno su odigrale Anita Schmidt, Petra Blašković, Antonija Pintarić i Ljiljana Krička-Mitrović. Ja sam Dinka Poljak, direktorica ljudskih resursa i neću puno spojlat, ali sam povezana sa šefom banke i evo na kraju se dogodi jedna promjena u njenom stavu i shvaćanju života i bit će jako zanimljivo. Zanimljivo će publici biti i u nastavku obljetničke godine. Gledat ćemo brojne predstave, koncerte i scenske programe s Brođanima u glavnim ulogama. Već 5. veljače dječju predstavu Robin Hood s Brođaninom, akademskim glumcem Matejom Đurđevićem, a 15. veljače u svoj grad ponovno dolazi proslavljeni Pero Juričić s predstavom Ne daj se Njofra.